je upravo objavio rješenje kojim je odredio istražni zatvor protiv osumnjičenika i to po osnovi iz članka 102 stavak 1 točka 3. To znači da postoji opasnost da može ponoviti kazneno djelo. To je, radi se o kaznenom djelu teške tjelesne ozljede. U prijedlogu je njemu stavljeno na teret prijedlogu za određivanje istražnog zatvora. Sudac istrage je utvrdio da postoji osnovana sumnja kao opća pretpostavka za određivanje istražnog zatvora i kao posebnu pretpostavku je ovo što sam već naveo, da postoji opasnost da će ponoviti kazneno djelo. Ovo nije obrana, ovo je samo bilo odlučivanje o istražnom zatvoru. Znači, okrivljenik je iznosio svoju obranu u državnom odvjetništvu i on ne iznosi u ovoj fazi postupka pred sudom, tako da to nije. On je sad predpredjen za Požegu, da? Da, istražni zatvor traje mjesec dana. Kazneno djelo od 6 mjeseci do 5 godina i radi se o kaznenom djelu, kako sam već naveo, teške tjelesne ozljede iz članka 118 stavak 1 i to je kazneno djelo u nadležnosti općinskog suda.